U današnje užurbano vrijeme, kada su i nerijetko oba roditelja zaposlena, mnogima je problem vrtić, odnosno njegovo prekratko radno vrijeme. Kroz određenu anketu koju smo proveli s roditeljima, shvatili smo da roditelji imaju potrebu zbrinuti svoju djecu i popodnevnim, odnosno večernjim satima. Tako je nastao i prvi projekt Maslačak prijatelj djece i ovaj. Projektom Maslačak prijatelj djece 2 u posljednjih 20 mjeseci u odgojnim ustanovama djeci je tako bio osiguran produženi boravak. Gdje su djeca mogla boraviti svakodnevno tijekom tjedna i subotom. Tijekom tjedna, znači do 21.30 sati u matičnom vrtiću i u područnom vrtiću u Gatu, te u područnim vrtićima u Bizovcu i Petrevcima od 16 do 21 sat. Cilj ovog projekta bio je roditeljima omogućiti dodatno zbrinjavanje djece te najmlađima osigurati kvalitetno vrijeme uz niz edukacija s odgojiteljima. Kako bi olakšali poslovne i privatne obveze roditelja, kako bi evo djeca mogla biti ne samo u čuvalištu, nego kroz razne aktivnosti, radionice, kraće programe provesti poslije podne i večernje sati u ustanovi, a samim time djeca su stekla i neke nove spoznaje, nove prijatelje. Produženi boravak je bio organiziran na način da su odgojiteljice kroz edukativne, obrazovne, zanimljive nekakve sadržaje održavale radionice za djecu po dobnim skupinama. Znači od 1 do 3 godine i od 3 do polaska u osnovnu školu. Uz produljeno radno vrijeme vrtića ovim projektom osiguralo se vozilo za dostavu hrane te potrebna didaktička oprema. Potreba, znači zaista su naši građani imali potrebu za zbrinjavanjem djece u ovakvom obliku, znači kroz produženi boravak. Kroz produženi boravak je prošlo oko 260 djece, znači po danu, na tjednoj bazi, na mjesečnoj bazi. Osim što su bili u produženom boravku, oni su koristili evo sve pogodnosti kraćih programa. Kroz projekt smo zaposlili tehničko osoblje i stručno osoblje. Zaposleno je 7 odgojiteljica, fizioterapeutkinja i edukacijski rehabilitator, odnosno defektolog. I tu su još bile znači spremačice, kuharica, vozač i domar. Ovaj europski projekt, vrijedan oko pola milijuna eura, trajao je 20 mjeseci, a za to vrijeme kroz njega je prošlo oko 260 djece s područja Belišća, Bizovca, Petrijevaca i Gata.